HDZ uvjerljivi pobjednik parlamentarnih izbora. Restart koalicija doživjela potop. Iznenađenje izbora, platforma Možemo. Dan nakon izbora, čelnik SDP-a Davor Bernardić podnio ostavku, a Andrej Plenković osigurao zagarantiranih 76 potpisa. Samo četvero kandidata iz Dubrovačko-neretvanske županije osiguralo saborske klupe. Branko Bačić, Mato Franković, Ruža Tomašić i Božo Petrov. Ruža Tomašić poručila kako će se boriti za krajnji jug. Slavilo se u Dubrovačkom stožeru HDZ-a. Župan Nikola Dobroslavić poručio kako je HDZ potvrdio status najodgovornije i najozbiljnije hrvatske stranke. Gradonačelnik još ne zna hoće li u Sabor. Zahvalio biračima i poručio. Od lokalnih izbora prije 4 godine mi ne znamo za poraz u gradu Dubrovniku. Sve izbore smo do sada pobijedili, ali čini mi se da je ova pobjeda u biti najveličanstvenija. Zabilježena dva nova slučaja zaraze koronavirusom u Dubrovačko-neretvanskoj županiji. Riječ je o dvije mlađe muške osobe. Uzorci se i dalje iz Dubrovnika šalju za Zagreb. Na razini države 69 novih slučajeva. Dobar dan poštovani gledatelji u Dnevniku Dubrovačke televizije. Hrvatska demokratska zajednica nadmoćni je pobjednik parlamentarnih izbora. Bilo je to potpuno jasno odmah nakon prvih izlaznih anketa. Potpuni potop pak doživjela je restart koalicija. Slavilo se sinoć do dugo u noć u stožerima HDZ-a, Mosta i platforme Možemo, koja je veliko iznenađenje ovih izbora. Velika pobjeda, ponos, ali i obaveza. Tim riječima je Andrej Plenković opisao izborni rezultat u svom pobjedničkom govoru. Želim prije svega zahvaliti svim hrvatskim građanima. Svima koji su danas izašli na birališta i dali svoj glas. Bilo da su ga dali nama, koji smo dobili većinsko povjerenje, bilo da su ga dali nekim drugim strankama za koje su smatrali da ima najbolja rješenja za Hrvatsku. To je ono što je demokracija, iskaz volje naroda o smjeru kojim putem da ide Hrvatska. Ovakva potpora većine hrvatskih birača za nas je ogromna obveza i svakoga dana, iduće 4 godine, o njoj ćemo voditi računa. Vodit ćemo računa jer Hrvatska treba rješenja i za gospodarstvo, i za javno-zdravstvene izazove, i za jačanje demokracije, jačanje institucija, jačanje ljudskih prava, jačanje manjinskih prava. Hrvatska danas treba vladu koja će voditi politiku novog, modernog suverenizma koji baštini vrijednosti Hrvatske demokratske zajednice, našeg prvog predsjednika, doktora Franje Tuđmana, a dan nakon sve je jasno. Uz 66 osvojenih mandata i podršku 8 zastupnika nacionalnih manjina, jednog HNS-ovog i jednog reformista, Andrej Plenković može biti miran. 76 potpisa dovoljno je za formiranje nove hrvatske vlade. Ozračje pobjednika u okruženju lidera HDZ-a nastavilo se i dan nakon izbornog trijumfa. Gotovo ekspresno Andrej Plenković je ostvario dogovore za potrebnih 76 mandata za sastavljanje vlade. Očekivano jedan jedini mandat koji je HNS ostvario, onaj Predraga Štromara, mandat je za koji se Plenković nije trebao puno truditi da ga pridobije. Ekspresno ga je podržao i Radimir Čačić, a ima i ruke manjinaca. Taman 76. Treća politička snaga u državi ostala je treća politička snaga, no ne toliko snažna kao što je mislila da jest. Škoro nakon 16 mandata i uviđanja da je HDZ-u bespotreban, prvo praktički ostaje bez suverenista koji će u Saboru formirati svoj klub, no uvjeravaju da se ne odvajaju od Domovinskog pokreta, a potom saziva presicu i poručuje kako ide u Sabor jer birači tako žele. Želio je i on svašta, biti u Saboru, ali kao predsjednik, biti i premijer, ali eto, broj mandata i potpora birača ispali su premali za takvo nešto.
Da idu u oporbu računali su praktički i Mostovci. Em nitko nije htio s njima, em su se oni kao oporba i postavili i govorili da žetončići neće biti. No da je njihovih 8 mandata iznenađenje, itekako jest. A najveće iznenađenje izbora svakako je lijevo-zelena koalicija, to jest platforma Možemo. 7 mandata je uspjeha, čini se kako su tek na početku političkog puta. Navodno planiraju pohode i na brojne dijelove Hrvatske na lokalnim izborima. I na njima bi mogli izazvati veliku pomutnju. No pomutnju nije izazvala restart koalicija. Porazni 41 mandat zapravo govori sam za sebe, kao i ono što je nakon toga uslijedilo. A Hrvatskoj sjedi formiranje nove vlade i novog saziva Sabora. A taj saziv mogao bi biti jedan od najzanimljivijih. Ako ništa, pokazat će tko je trajao tek jedne parlamentarne izbore. Davor Bernardić nakon izbornog poraza dao je ostavku na mjesto predsjednika SDP-a i više se za to mjesto neće kandidirati. O tome je izvijestio javnost nakon sastanka predsjedništva te stranke, a tu dužnost privremeno će obnašati donedavni potpredsjednik Zlatko Komadina. Bernardić je u Zagrebu održao kratko obraćanje medijima u kojem je obrazložio svoju odluku. Pa predsjednik je uvijek najodgovorniji. Naravno, prvi na čelu kolone, apsolutno. Ne. Analiza će biti. Najlakše je reći kriva je izlaznost, krivo je ovo, krivo je ono. Građani su odlučili, izlaznost je bila kakva je bila. Ja nikog ne okrivljujem, upravo preuzimam odgovornost. I to je ono što mislim da je u ovom trenutku najvažnije. SDP ide dalje. Nakon svakih parlamentarnih izbora, SDP ide u izbor novog vodstva. Predsjedništvo, ja osobno smo smatrali da je naš zadatak raspisati unutarstranačke izbore što prije i to će se vjerojatno dogoditi već sljedeći tjedan. SDP ima dovoljno jakih ljudi, dokazanih sa rezultatima koji će sasvim sigurno moći voditi stranku u nove izborne pobjede. I ono što ću ja ostaću odvjetnik istine, borac protiv nepravde i dalje ću nastaviti upozoravati na korupciju u našem društvu. Te što se tiče napetosti u stranci, stranka je velika. Ima svoje procedure, svoju dinamiku, ljude, ambicije, to je potpuno prirodno normalno. Stranka će naći put, socijaldemokracija je potrebna Hrvatskoj, to će se vrlo brzo pokazati i za kraj mogu samo reći i dalje računajte na nas. A iz SDP-a kažu kako je odlazak Davora Bernardića s mjesta predsjednika stranke potez odgovornog političara. Već se špekulira o njegovom nasljedniku ili nasljednici, stoga se čini kako će malo tko za njim uistinu žaliti. Donosimo reakcije SDP-a naše županije. Već po objavi izlaznih anketa parlamentarnih izbora bilo je jasno kako je restart koalicija koju predvodi SDP postigla povijesno loš rezultat. Sve oči bile su uprte u predsjednika najveće oporbene stranke Davora Bernardića, a nakon što je donio odluku o odlasku, članovi te stranke drže kako je postupio očekivano i odgovorno. Pa Bernardić se pokazao kao odgovoran političar koji je preuzeo odgovornost po takozvanoj zapovjednoj odgovornosti, što je nažalost u našoj politici jedan od rijetkih pozitivnih primjera. Pa to je logičan slijed događaja. Gospodin Bernardić je preuzeo odgovornost za ono što je zapravo bio glavni kreator. To su liste, to je način vođenja kampanje i na kraju krajeva za ovaj neuspjeh. Niz je bio problema s kojima se stranka tijekom kampanje nosila, kažu nam članovi SDP-a, a sve se tek treba analizirati. SDP-u je nedostajalo svega. Od financija, od prave komunikacije s terenom, od boljih listi. Već pri sastavljanju lista zaiskrilo između vodstva i gradonačelnika Ploča Miša Krstićevića, kojemu je navodno ponuđeno 9. mjesto na listi, što je odbio, za DUTV poručio kako ga je loš izborni rezultat stranke kojoj pripada ipak iznenadio. Govoreći interno, to se odnosi na stanje u stranci, na atmosferu u stranci, neke druge stvari bi se tu mogle reći. Pa kažem, definitivno nije bilo očekivano da će se ovakav loš rezultat dogoditi. Izbori u SDP-u prema najavama pojedinih članova trebali bi se održati u drugoj polovici kolovoza ili prvom dijelu rujna, a u tom se kontekstu već spominju različita imena poput Biljane Borzan i Siniša Hajdaš-Dončića. Pa ja ne bih ni zaboravio Peđu Grbina. On je također ušao u Sabor sa značajnim preferencijalnim rezultatom. To će vjerovatno biti uz još neke dodatne najizglednija imena. Vidjet ćemo kad budu kandidature. SDP je bio stranka koja je bila poznata po tome da ima mnogo kvalitetnih kandidata. Slijede nam unutarstranački izbori.
poručujem svima da se ne brinu za sudbinu SDP-a. Članovi SDP-a će imati dovoljno mudrosti da izaberu najbolje ljude koji će nas povesti u nove pobjede. Ne želim razmišljati o tome da li će budući predsjednik biti žena ili muškarac, već neko ko vrlo jasno zna kakve politike SDP kao socijaldemokratska stranka treba predstavljati. Upravo je to i ključ ovog neuspjeha, istaknuo je Krstičević, koji je, dodajmo, unatoč neslaganju s vodstvom, dao javnu podršku Krešimiru Kuranu i SDP-ovoj listi. Ako je suditi prema zasad još uvijek privremenim rezultatima parlamentarnih izbora, u novom sazivu Hrvatskog sabora našu će županiju predstavljati 4 zastupnika. Iz grada Dubrovnika to bi bio samo jedan kandidat, i to dubrovački gradonačelnik Mato Franković, koji još nije siguran odlazi li u sabor ili ne. Od 7 mandata koje je HDZ osvojio u 10. izbornoj jedinici, 2 su pripala osobama iz Dubrovačko-neretvanske županije. Svoj mandat osigurao je Branko Bačić, koji je dobio oko 2600 preferencijalnih glasova, ali i dubrovački gradonačelnik Mato Franković, koji je bio 5. na listi i osvojio oko 3800 preferencijalnih glasova. Hoće li nas predstavljati u saboru, kaže, još nije siguran. O tome ćemo vidjeti u nadolazećim tjednima i mjesecima. Kao što sam rekao, moj prioritet je biti gradonačelnik grada Dubrovnika, a ukoliko se pokaže da je gradu Dubrovniku potrebno da budem u saboru, ja ću u saboru biti, ali ukoliko se to ne pokaže, onda ću ja ipak ostati u gradu Dubrovniku, jer je to moj prvi i osnovni prioritet. Što znači ako se pokaže? Pa vidjet ćemo, financijsko vrijeme će biti teško u nadolazećim razdobljima i vidjet ćemo je li oportuno za grad Dubrovnik da ja budem, ako ništa, jednom tjedno u Zagrebu, ali vrijeme će pokazati. Spomenimo kako je dosadašnja ministrica poljoprivrede Marija Vučković bila na 9. mjestu na listi, a njen mogući odlazak u sabor ovisi odluci dubrovačkog ali i splitskog gradonačelnika, koji je bio na 4. mjestu HDZ-ove liste. Restart koalicija u našoj izbornoj jedinici osvojila 3 mandata, od čega niti jedan nije pripao žiteljima naše županije. Najbliži prolasku bio je Korčulanin Kuzma Tomašić, načelnik općine Smokvica, koji je bio na 5. mjestu, a dobio je nešto manje od 1000 preferencijalnih glasova. Čelnik Mosta Božo Petrov opet će u sabor. Od ukupnog broja glasova koji su birači dali Mostu nezavisnih lista, više od polovice pripalo je njemu. Na listi Mosta od Dubrovčana bio je Maro Kristić, i to na 4. mjestu. Osvojio je 687 glasova, nedovoljno za prednost pred ostalima na listi. Ruža Tomašić osigurala je saborski mandat, iako je i sama ranije najavila kako će se u Hrvatsku vratiti za godinu dana, jer je trenutačno zastupnica u Europskom parlamentu. Pa možete očekivati kao i do sada što sam radila. Ja gdje god sam radila posao, ja sam se dokazala i pokazala sam da mi je doista stalo i da branim sve i nacionalne interese Republike Hrvatske. Meni je iskreno cijela Hrvatska draga i važna, i meni je stalo do toga da se u cijeloj Hrvatskoj dobro živi. Dakle, što god bude, o čemu god bude pitanje ili ljudi koji mi se obraćaju s problemima, rješavat ću sve što mogu. Na listi stranke Pametno Fokus i stranke s imenom i prezimenom, koja je u 10. izbornoj jedinici osvojila 1 mandat, nije bio nitko iz Dubrovačko-neretvanske županije. Svakako treba pričekati sastavljanje vlade i imenovanje ministara. Podsjetimo kako su u prethodnom postavu vlade bile 2 ministrice iz naše županije, Nina Obuljen-Koržinek i Marija Vučković, a Krajnji jug predstavljao je i niz državnih tajnika poput Frana Matušića, Nikoline Klajić i Sanje Putice. Pobjedom HDZ-a oduševljeni su i članovi te stranke na Krajnjem jugu. Slavilo se sinoć u dubrovačkom stožeru, a poslane su i znakovite poruke. Već na svojim biračkim mjestima HDZ-ovi kandidati davali su optimistične izjave. Očekujem da puno naših sugrađana iziđe na izbore, da odredi smjer Hrvatske u narednom dolazećem vremenu, u vremenu zdravstvene krize, gospodarske krize, i da odaberemo put koji je najsigurniji. Ja uistinu vjerujem da će izborni rezultat biti dobar, potrebna je Hrvatskoj stabilnost, i ja vjerujem da će naši sugrađani izaći i odabrati stabilnu vladu, one koji nas, kao što sam rekao, mogu provesti kroz ova jedna teška vremena. A po pristizanju rezultata izlaznih anketa, a potom i rezultata iz Državnog izbornog povjerenstva, atmosfera je u stranačkim prostorijama u Dubrovniku rasta. Bilo je jasno, HDZ je nadmoćno osvojio povjerenje birača. Pa veoma smo zadovoljni rezultatima izbora na državnoj razini, ali i na razini županije, i na razini jedinica lokalne samouprave.
U Dubrovačko-neretvanskoj županiji pobjedili smo u svim gradovima. Pobjedili smo u najvećoj većini jedinica lokalne samouprave. Prema sadašnjim podacima, od nas su bolji samo bili u tri manje jedinice lokalne samouprave, u Smokvici, Veloj Luci i Lastovu. Dobrosavić poručuje, rezultati ovih izbora dokaz su prave snage Hrvatske demokratske zajednice. Da smo mi potvrdili kod naših sugrađana u cijeloj Hrvatskoj naš status kao najodgovornije, najozbiljnije hrvatske stranke i da su zapravo građani nama dali mandat za buduću vladu. A veliku pobjedu HDZ je ostvario i na području grada Dubrovnika. Nam više od 90% biračkih mjesta je pobjedio HDZ. Od lokalnih izbora prije 4 godine mi ne znamo za poraz u gradu Dubrovniku. Sve izbore smo do sada pobjedili, ali čini mi se da je ova pobjeda u biti najveličanstvenija, najveća, najjača, najsnažnija. Podsjetimo, u 10. izbornoj jedinici HDZ je osvojio 40,86% glasova. Za usporedbu, Restart koalicija osvojila je tek 20,46%. U HDZ-u slavlje, u HNS-u veliko nezadovoljstvo. Dan nakon parlamentarnih izbora očito je kako su jedan od najvećih gubitnika. Je li ovo kraj te stranke kakvu poznajemo, gdje su pogriješili u predizbornoj kampanji i idu li na lokalne izbore? Sve smo to pitali dubrovačke HNS-ovce koji su u 10. izbornoj jedinici doživjeli potop. Samo jedan mandat osvojen od strane HNS-a na jučerašnjim parlamentarnim izborima. Čelnik dubrovačkog HNS-a ističe. Rezultat uistinu nije najbolji, no ipak su ostali parlamentarna stranka, što je za njih jako bitno. U sljedećim mjesecima se moraju pripremiti za lokalne izbore. Dakle, u proteklih nekoliko ciklusa parlamentarnih izbora HNS jednostavno u našoj izbornoj jedinici nije imao biračko tijelo. Ovo što smo mi u zadnjih mjesec dana napravili, zadnjih mjesec dana intenzivne kampanje, mislim da je dobar temelj za 10. izbornu jedinicu, za HNS u Dalmaciji, da se probudi, pokazali smo da smo se probudili i na tom temelju možemo graditi buduće izbore. Upitali smo ga je li očekivao kako će Miho Obradović imati više glasova od njega. Naravno da sam očekivao, Mihu sam ja prepustio svoj mandat u gradskom vijeću. Očekivao sam da ima i više, zadovoljan sam s onim što je dobio i ponosan na njega i na Marinu Vučković-Matić. I oni su dobar temelj za ljude koji bi mogli nositi naše liste ili biti kandidati za gradonačelnika, gradonačelnicu na sljedećim lokalnim izborima. Miho Obradović pak nezadovoljan. Navodi kako je očekivao 3 ili 4 mandata. Istaknuo je kako izlaznost zabrinjavajuća u trenucima kad Hrvatska odlučuje u kojem smjeru će ići. Ovaj tjedan ćemo dati sastanak predsjedništva, vidjeti šta se moglo napraviti, šta smo pogriješili i vidjeti šta dalje. Zanimalo nas je smatrali kako je HNS stranka koja polako ali sigurno odlazi u povijest. Ma mislim da ne, mislim da se HNS treba okrenuti mlađim ljudima, mislim da je HNS uvijek tu, da ćemo biti u centru, vidimo da na centru ima prostora, vidimo i sa ovim nekim novim, sa Fokusom gdje je dosta bivših članova HNS-a, sa Možemo, sve su to neki dio centra, lijevog centra, tako da tu prostora ima, tako tu HNS pripada, tako da će HNS tu i ostati. Marina Vučković-Matić zadovoljna što je HNS i dalje parlamentarna stranka usprkos predizbornim anketama koje im nisu bile naklonjene, te su po njoj obeshrabrile HNS-ove birače od kojih je dio izabrao druge opcije. Rezultatima na jugu tvrdi ne mogu biti zadovoljni. Moram također naglasiti kako smo i mi zbog prijeteće pandemije COVID-19 i radi zaštite naših sugrađana prvi prestali sa predizbornim aktivnostima na terenu, a to je zasigurno doprinijelo manjoj vidljivosti među biračima, te u svakom slučaju su nekakvi rezultati pokazali da je vrijeme za nekakve promjene i da ljudi biraju centar kao i nekakve nove liberalne opcije. Tako da mi sad zaista trebamo sjesti, analizirati rezultate, vidjeti što i kako dalje. Iako najizgled optimistični po pitanju budućnosti, činjenica jest kako HNS već godinama gubi birače pojavom novih lijevih opcija, a možda je ključ njihovog neuspjeha ovog puta pokušaj da sebe prikažu kao stranku centra koja ide samo naprijed, a zapravo su ostali u nekom prošlom vremenu u kojem im birači nisu oprostili pretrčavanje HDZ-u. A koliko su naši sugrađani zadovoljni izborima i očekuju li da će im biti bolje, doznaćemo u sljedećim minutama. Sa izborima? Ovi su ti izbori. Na gradi zadovoljan nisam. Ako napravu što treba da naprave, onda je u redu. Ali to neće nikad napraviti.
to će polako, polako napraviti. A sve ukupno bili su pljuvanje na sve strane, ja drugoga izbacivali. Ja po paju nisam puno zadovoljan. I da i ne, ali nećemo gledati sve crno. Ako gledamo, partit ćemo prije. Onda valjda će u neko dogledno vrijeme biti malo bolje. Ja se nadam. Nisam. Prvo treba lopove sve u sud i u zatvor. A nema ni suda, nema ničega. Bili su i prošli. I dobro je bilo. Je li misli da će biti bolje sad? Bolje je. Bolje je. Bolje, jer je bolji puno Plenković nego Brnadić, ona mamlaz, mal mladi. Ono, Plenković je država čovječe. Pa dobro, što ja znam, jesam, na jesto jesam, jesam, ali sve će isto ostati. I da i neko drugi, svi su isti. Šta ćeš? Šta ćeš? Neće niko da mirovinu višu, sigurno. Jesam zadovoljan sam, previše sam zadovoljan i dobro je. Ali su moji izgubili one, razumiješ, koje ja ne volim. Pa je li misli da sad će biti bolje? A dobro nam je i sada, šta nam fali? Šta nam fali u praznoj kući? Aj ti meni to reci. Ušli smo u treći tjedan afere Lokrum, a konkretnih poteza odgovornih i njihovih nadređenih još nema. Istovremeno, umjesto da iz rezervata Lokrum sve pojasne, oni se sve dublje petljaju u ovu aferu. Na prošlotjednoj konferenciji za medije, koja je bila sve samo ne konferencija za medije, ravnatelj Lokruma Ivica Grilec i njegov pomoćnik Srđan Dragojević pokušali su objasniti prošlogodišnji postupak javne nabave za sakupljanje i prijevoz otpada s otoka Lokruma. 90% konferencije pričali su o postupcima jednostavne, a ne sporne javne nabave koja je jedina i problematična. Ipak, na inzistiranje našeg novinara Paska Tomaša, sve je pokušao objasniti pravnik Srđan Dragojević, koji je indirektno priznao kako je bilo proceduralnih pogrešaka. Nisam kliknio nekakvu oznaku, je li kreiraj sada ili nešto, i govori sad to napravite, ali onda do čega dolazi? Ja kažem, ok, ja ću to sada napraviti, ali sad ne mogu, rok mi je u otvorenom postupku 20 dana za nabavu. 20 dana je rok za nabavu, ja sad moram promijeniti u dokumentaciji rok. I potom Dragojević sve to čini, mijenja rok i prilaže dokument kojim mijenja rok dostave ponuda. Međutim, ima još jedan korak u toj tehnologiji, da sam ja trebao u samome elektronskom oglasniku ući do odredbe tamo gdje ima rok i tamo još promijeniti taj rok. Ja taj rok tamo nisam promijenio. I što se događa? Događa se tehnički da elektronski oglasnik ne prepoznaje moje izmjene papirne u dokumentaciji jer nisu unesene, prihvaćene u ovome samome sustavu. Upravo ste čuli priznanje Srđana Dragojevića, koji vrlo jasno kaže: ja taj rok tamo nisam promijenio. Ja taj rok tamo nisam promijenio. Ja taj rok tamo nisam promijenio. Podsjetimo, kako smo već objavili, prema svojoj relevantnoj dokumentaciji dostupnoj na elektroničkom oglasniku javne nabave, ponude su otvorene 3. lipnja, iako su trebale biti otvorene 10. lipnja. Dragojević sve pravda tehničkom greškom. Iako smo u posjedu službenih dokumenata kako su se ponude otvorile 3. lipnja, iako smo u posjedu fotografija i iz zraka i s nadzornih kamera koje jasno dokazuju kada je otpad prevezen i da je to bilo prije završetka ovog postupka, s Lokruma i dalje stižu samo opravdanja. Pa još jednom postavljamo pitanje. Ako je sve čisto, jasno i transparentno, zašto ravnatelj Lokruma Ivica Grilec nije dopustio našem novinaru postavljanje pitanja? Zašto na konferenciju za medije koju su oni sazvali nisu donijeli niti jedan dokument o spornoj javnoj nabavi? Zašto nisu medijima dostavili prateće listove o odvozu otpada i zašto ne dostave snimke nadzornih kamera koji mogu sve demantirati? Ako smo mi došli do fotografija iz javne ustanove starijih od godinu dana, valjda bi mogao i sam ravnatelj Ivica Grilec. Pratimo i dalje situaciju s koronavirusom. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji u posljednja 24 sata zabilježena su dva nova slučaja zaraze, a kako nam je potvrdio epidemiolog Mato Lakić, uzorci se i dalje šalju za Zagreb.
Novi aparat za testiranje na COVID-19 čini se još uvijek nije uporabi jer uzorci se i dalje šalju za Zagreb. Tu informaciju nam je u telefonskom razgovoru potvrdio ravnatelj Zavoda za javno zdravstvo Dubrovačko-neretvanske županije Mato Lakić. U našoj županiji pak raste broj zaraženih. Prema posljednjem službenom priopćenju našeg stožera imamo dva nova slučaja zaraze. Riječ je o dvije mlađe muške osobe iz Dubrovnika od kojih se jedna povezuje s okupljanjem u Zagrebu s kojim se epidemiološki veže i 8 ranije otkrivenih slučajeva, dok je druga osoba kontakt ranije pozitivnog slučaja. I dalje su hospitalizirane 3 osobe u općoj bolnici Dubrovnik. Od početka pandemije na analizu je poslano više od 4000 uzoraka. U samoizolaciji se nalazi 113 osoba, a od početka pandemije utvrđeno je ukupno 38 slučajeva kršenja mjera samoizolacije. Na razini države danas pak 69 novih slučajeva zaraze. Od 25. veljače, kad je zabilježen prvi slučaj zaraze u Hrvatskoj, pa do danas brojimo više od 3000 zaraženih. I sad se opustite samo. Stigli smo do sporta. Košarkaški kamp Libertas i dalje je u tijeku, a privlači polaznike iz cijele Hrvatske unatoč nezavidnoj epidemiološkoj situaciji. 13. izdanje Međunarodnog košarkaškog kampa Libertas se nastavilo i ovog tjedna s nešto starijim uzrastima. Darko Kunce je naglasio kako je prva smjena kampa na obostrano zadovoljstvo djece i trenera prošla je više nego dobro s obzirom na epidemiološku situaciju. U ovoj fazi kampa već možemo govoriti o polaznicima koji su na granici profesionalnih voda. U ovom trenutku imamo 78 polaznika u četiri grupe, od toga je 18 djevojčica i ostalo su dječaci. Osvrnuo se i na potencijal polaznika koji su 2005. i 2006. godište. Jedna homogena skupina, tu će sigurno biti par vrhunskih igrača i vjerojatno će za neke od njih se vrlo brzo čuti van granica naše države. Trener košarkaškog kluba Kvarner ugodno iznenađen situacijom na treninzima. Moram reći da predajem godinama po kampovima košarkaškim ovakvog tipa, ali da sam ugodno iznenađen kvalitetom djece. Obično u ovim komercijalnim kampovima ima veliki disbalans između igrača koji su početnici i koji su dobri, a ovdje recimo ovu grupu imamo jako, jako kvalitetne igrače i vrlo je mala razlika u kvaliteti. Polaznici, od kojih se većina njih bavi košarkom već dulje vrijeme, izrazito zadovoljni prilikama koje kamp pruža u ljetnim mjesecima. Dolazim iz Zadra i evo, odlučio sam se doći na ovaj kamp jer trenam košarku cijeli život i sviđa mi se kamp i htio sam probati. Pa pruža mi razne informacije koje ne možemo naći negdje. Na primjer, treneri su fantastični, stvarno govore sve, podupiru nas, pomažu nam koliko mogu. Pa mi je prvi put dobio sam dobre preporuke od trenera i čak od nekih suigrača, pa sam došao. Mogućnost dodatnog usavršavanja, ali i razmjena iskustava s trenerima i polaznicima iz cijele Hrvatske, ali i šire, svakako je nešto što će obilježiti ljeto svim ljubiteljima košarke i onima koji će zbog ovog kampa to tek postati. Uz vaterpolski klub Jug finale 29. prvenstva Hrvatske izborila je i Zagrebačka Mladost. Finalna serija domaćeg prvenstva koja se igra na 3 pobjede počinje u Gružu 18. srpnja. Četvrti put uzastopno, a 16. put ukupno suparnici u finalu Hrvatskog prvenstva su Jug, Adriatic Osiguranje i Mladost. U 15 dosadašnjih finala dva naša najtrofejnija kluba uspješniji je bio Dubrovački koji je slavio 9 puta protiv Zagrebačkog koji je zadnji naslov osvojio 2008. godine. Nakon toga 5 naslova u nizu Jugaša, pa 2 trijumfa Riječkog Primorja, nakon čega je opet primat preuzeo Jug, koji je najbolji bio 2016., 17., 18. i 2019. godine. Jug Adriatic Osiguranje je po 23. put u finalu prvenstva Hrvatske, dok je Mladost 22. put izborila finale. Jugaši su najuspješniji klub prvenstva Hrvatske s 15 naslova, dok je Mladost druga po uspješnosti s 10 zvjezdica. Pretežno sunčano, ali uz naoblaku. Takve vremenske prilike nas očekuju u sljedećim danima.
Sutra će biti vjetrovito, osobito u prvom dijelu dana. U noći i ujutro u unutrašnjosti na sjevernom Jadranu pretežno oblačno s kišom i lokalnim pljuskovima, pri čemu oborina lokalno može biti obilna. Već prije podne oborina će prestati, a zatim će se i razvedravati. U Dalmaciji pretežno sunčano prije podne uz prolazno umjerenu na oblaku. Na Jadranu će puhati jaka i olujna bura u prvom dijelu dana podnove Lebita s orkanskim udarima. Najniža temperatura zraka od 10 do 15, na Jadranu od 18 do 22, danju u unutrašnjosti osjetno hladnije s temperaturom uglavnom između 19 i 24, a na Jadranu od 25 do 30 Celzijevih stupnjeva. Sutra će u našoj županiji biti vedro i sunčano, puhat će umjerena bura, a temperatura zraka kretat će se oko 32 Celzijeva stupnja, u moru 25. I u gradu će biti vedro, sunčano i vruće, puhat će umjerena ponegdje i jaka bura. Temperatura zraka kretat će se od jutarnjih 25 do najviših dnevnih 32 Celzijeva stupnja. U nastavku tjedna na dubrovačkom području će biti sunčano i vruće uz pravi ljetni ugođaj. Puhat će umjerena bura koja će ipak u srijedu oslabjeti i okrenuti na sjeverozapadnjak, a temperatura zraka kretat će se oko 26 Celzijevih stupnjeva. Približavanjem frontalnog sustava sa zapada biometeorološke prilike će se pogoršavati. Kod meteoropata su mogući slabiji san i koncentracija te umor, a kod kroničnih bolesnika veće tegobe. Svima se preporučuje maksimalno smanjenje boravka na suncu, zaštita od UV zračenja i izbjegavanje suvišnih napora sredinom dana. Hvala vam na pozornosti, cijenjeni gledatelji. Pratili ste Dnevnik. Želimo vam ugodan nastavak dana uz program Dubrovačke televizije.